Dobro večer, poštovani gledatelji, gledate Kreator istine. Posebna emisija, poseban je dan, blagdan je Bogojavljanje ili Sveta tri kralja u narodu. Svima vam želim sretan i blagoslovljen veliki hrvatski i katolički blagdan, jer to je usput državni praznik. Sa mnom je tim povodom u emisiji i sugovornik večeras, gost, čovjek, profesor na KBF u Zagrebu, profesor moralne teologije, voli se deklarirati kao bioetičar, profesor Tonči Matulić. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer vama, poštovani gospodine Ljubiću, i svemu gledateljstvu vaše televizije. Vas, moje gledateljstvo, odnosno široko gledateljstvo nekolicine, nekoliko televizija, rado gleda. Kad ste mi bili gost u prošloj budnici, vaš kolega, profesor isto, Ante Bekavac, moram priznati da su reakcije fenomenalne bile. Zato što mnogi kažu da ste jedan od rijetkih ljudi koji, bez obzira dakle na stereotipski pristup, teolog, filozof, ovo ili ono, dakle intelektualac opće provenijencije, katolički intelektualac, da govorite izravno, jasno, precizno, i to ljudi vole. Evo, cijenim to njihovo mišljenje. Dakako da ste me pozvali ovdje govoriti o mnogim temama, da zajedno pred našim cijenjenim gledateljstvom i slušateljstvom promišljamo na glas te teme, fenomene. Evo, pa bih se onda ustegnuo od stavljanja samoga sebe u središte, i to, evo, taj sud kojega ste vi donijeli neka i dalje cijenjeno gledateljstvo i slušateljstvo prosuđuje je li on utemeljen, i na koncu konca mi smo svi u službi istine, u službi nekog dobra, u službi onoga što nam se evo danas na svetkovinu Bogojavljenja, što nam se manifestiralo, očitovalo, objavilo, što nas je onda prosvjetljilo i što nas onda kao prosvjetljene obvezuje navještati dalje, a to je da je Bog u Kristu postao Bog s nama, da je postao vidljiv u tom malom djetiću rođenom od djevice Marije, i evo, to je ono što nas pokreće, što mene osobno pokreće u životu, i to. Da, to obavezuje, što ste rekli. Obavezuje i meni, čini mi jednu blagu, finu tremu. Zašto? Baš zato što ljudi imaju jako visoka i velika očekivanja, dakle, od posebnih ljudi. Međutim, evo, kad odmah krenemo, upravo ovih dana svijet se oprašta od velikog teologa, Jozefa Ratzingera, Benedikta 16. pape. Mnogi ga, dakle, nazivaju teologom. Mnogi, jednim od apsolutno najvećih intelektualaca 20. stoljeća u Europi. Mnogi ga nazivaju integriranom Europom, svojom kralježnicom. Kako ga vi doživljavate? Ima jednu misao koju je u više navrata papa Benedikt 16. ponovio. Ponavljao ju je poglavito kao Jozef Ratzinger u službi prefekta Kongregacije za nauk vjere, pa onda još prije toga kao minhensko-frajzinški nadbiskup u relativno kratkom periodu, i onda kao teolog, što je nesumnjivo, vi ste to označili u vašem uvodnom govoru, odnosno formulaciji pitanja. Teolog, veliki teolog. Dakle, on je znao reći u odnosu na drugi Vatikanski koncil, kaže, drugi Vatikanski koncil je u narodu zaživio onako kako su ga predstavili mediji i kako su mediji o njemu pisali, a malo tko je čitao koncilske dokumente i malo tko je ušao u bit koncila. Evo, ja bih uzeo tu jednu u odnosu na njega, da, i nesumnjivo u ovoj epohi društvenih mreža, medija, općenito sredstava društvene komunikacije, nesumnjivo da moramo dijeliti tu sudbinu, da smo svi izloženi. I čak se zna reći da onaj tko nije u medijima niti ne postoji, ili da ono što se nije u medijima predstavilo i obavijestilo javnost, da se nije kao ni dogodilo. Evo, to gotovo da seže u neke ontološke, metafizičke dubine važnosti medija. Evo, tako da je i on, kao dijete svoga vremena, nesumnjivo i danas promatran od mnogih, za koje možemo reći, poznaju li oni Ratzingerovu misao?
poznaju li oni njegovu teologiju, jesu li oni pročitali njegov pravi, onaj, rekao bih, jezgroviti, sržni, hardcore teološki opus. I naravno da njegove službe u crkvi, kao minhensko-franciškog nadbiskupa, pa kasnije prefekta kongregacije za nauk vjere, od 82. do 2005. pa onda nasljednika Svetog Petra, uzevši ime Benedikt XVI. Od 2005. do kraja veljače, 28. veljače u 20 sati na večer 2013. godine, ga je diglo na taj visoki pijedestal. I njega se stalno promatralo i vidjelo i nesumnjivo od svih mogućih medija, ne samo katoličkih, nego i svjetovnih, svi su reagirali, svi su komentirali, svi su pisali, svi su se osvrtali. I tu se stvorila jedna, rekao bih, džungla mišljenja, džungla pogleda. Ne smatram po definiciji da je to loše, ali je činjenica da onda je pitanje oni koji danas govore o Ratzingeru, što su oni pročitali od Ratzingera? Koliko oni poznaju Ratzingerovu misao, Ratzingerovu teologiju, njegove unutarnje sklonosti? Evo, to je važno, uzevši onu analogiju da je on sam znao komentirati da su ljudi od Drugom Vatikanskom koncilu naučili i znali i prihvatili ono što su mediji o njemu rekli, kako su ga predstavili, naravno u svom stilu, a da je malo tko od njih čitao koncil i ulazi u bit koncila. Evo, ja bi to isto primijenio i na njega u ovom kontekstu. Da, mnogi će u Hrvatskoj reći, pozivajući se zapravo, koliko se sjećam, na, kao prefekt kongregacije za nauk vjere, naslijedio Hrvata. Kardinala Šepera, Franje Šepera, tako je, bivšeg zagrebačkog nadbiskupa. Nakon toga je bio u pohodu u Hrvatskoj, dakle, bio je najbliži mogući suradnik svetog pape Ivana Pavla II. Točno. Dakle, i to je cijeli jedan rukopis. Profesore, kad ljudi promišljaju, ljudi vole tražiti nekakve znakove vremena. Dakle, povod je i današnji blagdan, dakle, ta znak, tako je. Mnogi će reći da u različitim epohama, pred velikim izazovima i iskušenjima, Bog, otprilike da to kolokvijalno kažem, zna što radi. Pa se dogode velikani, definitivno velikani. Ivan Pavao II., Ratzinger, Kuharić u Zagrebu. Je li to znak vremena i trebamo li znak tražiti kao što su ga nekada tražili mudraci sa istoka? I trebamo li znati dovoljno da prepoznamo znakove vremena u toj džungli o kojoj ste vi govorili? Da. Kako se snaći u tom? Ne, to je teologija znakova vremena. Nju je na poseban način aktualizirao Drugi Vatikanski koncil. Teologija znakova vremena je inherentna vjeri, inherentna crkvi i njezinom poslanju i djelovanju. To možemo učiti iz riječi našeg gospodina u evanđelju. On, kada se konfrontira gospodin Isus sa farizejima, sa svojim, možemo tako reći, oponentima. A ko su njegovi oponenti? Predstavnici službene židovske religije, službenog vjerskog establishmenta Isusova vremena. On se opro Isusu. On se suprotstavio Isusu. Ne politika. Ne politika, ne svijet. Nego jedno zaokruženo, definirano predstavljanje Boga u svijetu kroz vjeru, kroz liturgiju, kroz nauk, učenje, kroz teologiju, kroz strukture, kroz običaje i oni koji su tu službenu vjeru, tu službenu Božju prisutnost u tom okviru predstavljali, a to su bili farizeji. On kaže, vi znadete kad vidite o zalasku sunca da se crveni na zapadnom horizontu, kažete, a sutra će biti vedro. Možemo tome onda dodati, kad vidimo tmaste, tmurne oblake na nebu, kažemo, bit će kiše. Znadete tumačiti te znakove prirode. Ali znakove Božjega kraljevstva, znakove Božje prisutnosti, možemo dodati tome i znakove Božje odsutnosti. E, to vam izmiče, jer on je Božja prisutnost. Vi znadete poljoprivredu, agronomiju, vi znadete znanost,
Vi znajdete kulturu, vi znajdete politiku, industriju, vi znajdete tržište, vi znajdete ući u Schengen, uvesti euro. Ali vi znajdete li prepoznati Božju prisutnost u Isusu Kristu? Kako to da ste zaslijepljeni, da ne vidite da pred vama stoji Mesija, obećani Mesija, koji po vašim svetim knjigama, po vašim svetim ocima, po vašim prorocima koje ste sve ubili jer niste htjeli slušati njihovu poruku i poziv na obraćenje, da prihvate istinski Božji poziv, vi ne vidite tu Božju prisutnost. Evo, to vam je evanđeosko, biblijsko ishodište znakova vremena. Naravno, da onda je drugi Vatikanski koncil, htijući crkvu osvijestiti da ona sama ne bude uštogljena, da sama ne bude zatvorena, da ne bude nepokretna, ono kako je to u slici lijepo izjavio sveti Jon, papa Ivan 23. koji je najavio koncil 59. na blagdan obraćenja apostola Pavla u bazilici izvan zidina apostola Pavla 25. siječnja 59. pa ga je onda na koncu i svečano otvorio 11. listopada 62. godine. Crkva treba otvoriti svoje prozore da uđe svježi zrak u nju. Druga stvar, crkva nije muzej. Crkva nije jedan povijesni muzej u kojemu se čuvaju povijesne stečevine, povijesno nasljeđe, koje mi onda u teologiji možemo nazvati, čak i napisati velikim slovom, tradicija. Nešto nedodirljivo sakrosantno. Danas papa Franjo kaže, tradicija je dinamička. Tradicijom treba pristupiti kreativno, sa tradicijom se treba ophoditi kreativno. To drugim riječima znači treba pokazati da je ona živa tradicija, da ona nije mrtva, da ona ne pripada nekoj prošlosti, da mi danas se obvezujemo nečim samo što je bilo u prošlosti, nego nešto što nas pokreće danas, što nas nadahnjuje danas, što nas vodi danas. I na toj podlozi je onda drugi Vatikanski koncil pozvao cijelu crkvu, danas to je pogotovo broj 4 u Gaudium et Spes, pa broj 44 Gaudium et Spes, da pojasnim, Gaudium et Spes je latinski, hrvatski prevedeno znači radost i nada, to su prve dvije riječi, odnosno tri, kojima započima pastoralna konstitucija o crkvi u suvremenom svijetu. Evo, crkva koja je pozvana prepoznavati znakove vremena, drugim riječima, znakove Božje prisutnosti, kao što je to u vrijeme Isusova dolaska, njegovog javnog nastupa. U evanđeljima jasno da oni koji su vidjeli Mesiju, da je Sin Božji hodio ovom zemljom čineći dobro, svojim znamenjima, riječima, svojom porukom, svojom radosnom vješću, je otkrivao tu nepojmljivu Božju blizinu, da se Bog sjedinio s čovjekom po utjelovljenju, rođenju svoga jedinorođenoga sina, svoje vječne riječi, da je u Isusu bio prisutan, oni to nisu vidjeli. Kaže, znadete meteorologiju, znadete agronomiju, znadete, a niste sposobni vidjeti, prepoznati onoga koji je pred vama. Koliko je to pitanje sposobnosti ili nesposobnosti, pitanje zapravo prilagođavanja istine svom vlastitom položaju, straha od promjena. Mnogi ljudi danas mogu u vašim knjigama, u knjigama, u Ratzingerovim knjigama, vaših kolega, filozofa, dakle, apsolutno ljudi koji nisu, ne pripadaju teološkoj, dakle, strukturi, onaj razmišljanja i promišljanja svijeta, mogu naći vrlo mudre izreke, činjenice, stavove, teze, argumente, međutim, i znaju da je to tako, međutim, ne prihvaćaju to. Je li se bitno promijenio svijet od, recimo, vremena farizeja koji su dočekali Isusa, sa sumnjom, s progonom, sa nevjericom i dakle pokušaj ignoriranja do danas, kada isto današnji svijet ima daleko više mogućnosti doći doprije do istine, prepoznati dakle dobro u čovjeku, ali ne prihvaća se to, pokušava se nametniti vlastita pozicija, vlastiti taj jedan model, gleda kako se to... Je li to pitanje koje se tiče isključivo teologije, teološkog promišljanja, filozofije, znanosti? Kako pomirite činjenicu? Gledajte, teologija je misaona, duhovna znanost. Ona polazi od vjere, od čina vjere, možemo reći, ona je vođena i upravljena milošću nad naravnim darom. Ona nosi u sebi svjetlo Duha Svetoga, svjetlo vjere. Ali ona nas ne ukida. Ona vas uhvati, teologija uhvati vas, mene, koga god, i oblikuje ga, modelira ga. I vidiš, to je ona isti od majke rođen.
A toliko se razlikuje od vlastite majke. Toliko je obuhvaćen onim i to te oblikuje. Toliko teologiju, tako i u filozofiji, tako i u znanosti. Da mi ne možemo nečime se baviti, a da nas to ne oblikuje, da nas to ne formira. No uvijek je važno da u svakom tom, ajmo tako reći, intelektualnom ljudskom pregnuću, mi se ne odvojimo od nekih temelja, od nekih korijena, da ne lebdimo u zrakopraznom prostoru, da nismo lebdeći u zrakopraznom prostoru, da ne vidimo da je uvijek, da je sve relativno, da ne postoji dobro, da ne postoji zlo, da ne postoji istina, da ne postoji laž, da ne postoji pravda, da ne postoji nepravda, nego eto, to su sve tako nekakve naše pojmovne konstrukcije, misaone fantazmagorije s kojima mi sami sebe možda intelektualno zabavljamo, ali to nema nikakvog utjecaja na realni život. Ako tako razmišljamo, zapravo to je protuljudsko razmišljanje. To ne odgovara temeljnim zahtjevima ljudskoga bića. I kad se vratimo sad na bit vašega pitanja. Kod starih Grka pojam vremena je bio cirkularni pojam. Vječno vraćanje istoga. A iz židovskog, biblijskog, semitskog ambijenta je došlo upravo potaknuto teologijom. Koliko god je helenistička kultura imala tolike genijalne uvide u logos, na koncu konca helenizam je iskopao svojim intelektualnim genijom veličinu logosa, veličinu onoga istinskoga, onog sve prožimajućeg, onog od čega sve polazi, čemu se sve vraća, što je temelj svemu što jest, koji daje svemu smisao, koji daje, omogućava svemu konzistenciju. Dakle, to je grčki genij. Možemo reći upravo danas u kontekstu oproštaja od pape Benedikta XVI. Da je on bio kao jedan od rijetkih i to u tome se i očituje njegova misaona, intelektualna, podjednako i teološka i filozofska veličina, što je silno cijenio upravo to otkriće logosa. Možemo čak reći da je implicite mislio kako je to objava duha izvan Biblije. Kako je tamo Duh Sveti zapravo upravljao da ti ljudi svojim misaonim poniranjem, misaonim otkrivanjem dođu do tako uzvišene spoznaje o logosu, o vječnom logosu. Kako god ga onda oni umagli razuma, u razuma koji ima svoje granice, koji te granice sve da je hoće ne može prekoračiti, samo mu vjera može pomoći da prekorači te granice. Samo mu svjetla vjere može omogućiti da zaviri s onu stranu i u svoj poniznosti vjera uvijek kaže to što vidimo zapravo je samo silueta. Kako kaže Pavao u 1. Korinčanima 13, sada gledamo kao u zagonetki, kao u zrcalu, a onda ćemo gledati licem u lice. Dakle, to je ta uvijek vjera, ono što pripada vjeri, a to je Bog, Božje otajstvo, Mesija, Sin Boži koji je postao čovjekom, njegovo bogočovještvo, pomirenje Boga i čovjeka u Kristu, uvijek dolazi po tajni vjere. Ali to prosvjetljuje, ljudsko srce od iskona čezne za tim, čezne za puninom sreće, čezne za puninom istine, čezne za puninom dobra. Evo ga, u Kristu nam je dana punina sreće, punina istine, punina dobra. Bog je postao jedno s nama da mi možemo postati jedno s Bogom. I u tom smislu, vidite, Grci ostaju zatvoreni i ne mogu to dosegnuti. Razum nije kadar. No, s kršćanstvom koje u svom temelju i polazi od biblijske vjere, zapravo dolazi eschatološki pojam vremena. A to je da vrijeme raste, da nema vječno vraćanje istoga, da je iluzorno očekivati da mi možemo, govoreći kafanskim jezikom, vratiti kotač povijesti unatrag, da mi možemo u sadašnjosti rekapitulirati prošlost. Ne može. Prošlost je dogođena i ona pripada prošlosti. A što znači onda to eschatološko vrijeme? To znači da to vrijeme se događa pod Bogom,
Bogom, to je spasenjsko vrijeme, to je vrijeme punine, jer u punini vremena odasla Bog sina svoga, koji je bio zakonu podložan, koji je rođen od žene, koji je postao jedan od nas, zakonu podložan da nas, podložnike zakona, izbavi te podložnosti, da nas oslobodi, da nas učini, da nas u sinu jedinorođenom Isu Kristu, Bog učini svojom djecom, da nam da to dostojanstvo djece Božije, da Bogu pristupamo kao ocu, kao roditelju, a ne kao zastrašujućem očuhu koji nas hoće osuditi, nego koji nas u Kristu ljubi, koji nam prašta, koji nas pomiruje sa sobom i međusobno. I taj eskatološki pojam vremena koji uključuje puninu, vidite, nosio je crkvu. Ona je, naravno, postojali su vremena i rekao bi da vrijeme i prije koncila je imalo jedan zastoj u razumijevanju punine tog eskatološkog vremena. Upravite, je li to bila ta stalna polemika koja se do koncila vodila, pa i kasnije, do drugog koncila, dakle, čime se crkva treba baviti? Tim, dakle, eskatološkim pristupom, dakle, postojanju čovjeka i života, i s druge strane, čuvati dogmatsku tradiciju, ono što ste u jednom trenutku rekli, ili tako je, ili pastoralnim djelovanjem, dakle svjedočenjem, prilagođavanjem, prihvaćanjem novih okolnosti, novoga vremena i života. Dosta je, pitanje vam je dosta složeno. Zapravo svaka tvrdnja u pitanju bi zahtijevala jednu elaboraciju. Da. Sigurno da je crkva do koncila bila, nećemo pogriješiti ako kažemo, zatvorena. Ona se uvelike, i nije to, ne bih rekao da je posrijedi bio neki plan, neka odluka. Iako imamo mi, recimo i u 19. stoljeću konkretno i vezano za pontifikat pape Pija IX, imamo taj otvoreni opozicijski odnos prema tom modernom vremenu, odnosno svome vremenu. Da. U kojemu si ti pozvan prepoznavati znakove vremena. Evo, to je to pitanje. Je li crkva tada na pravi način svjetlom vjere, snagom evanđelja prepoznavala znakove vremena ili se zatvarala? Ili je i ona poput farizeja zapravo znala tumačiti znakove ovoga svijeta, a nije znala te znakove ovoga svijeta tumačiti svjetlom vjere? To vam je pitanje radništva. Mi, crkva je o radništvu progovorila i digla svoj glas, crkveni glas, u obrani radništva kad je radništvo bilo izgubljeno. Kad su otišli svi u ljevičarske, sindikalističke, marksističke i ne znam koje. I točno, to je zakašnjenje. Dakle, ko je pogodio vrijeme kad je trebalo progovoriti o radnicima? Danas to može nekome zvučati blasfemno i nelagodno slušati, ali pogodila je prva internacionala. Pogodila je prva internacionala koja je tražila slobodu proletarijata, odnosno, recimo tako, kritiku. To ne znači slaganje sa tim postavkama. Vidjet ćete kad smo ovdje u kontekstu oproštaja od pape Benedikta XVI, ako uzmete njegovu encikliku, naročito Spe Salvi, to je ta sumacija kršćanske nade u novovjekovnoj, modernim idejama vjere u napredak i vjere u razum. No te dvije vjere, dogmatske, novovjekovne vjere, prosvjetiteljske vjere, vjera u napredak, vjera u razum, su nas u 20. stoljeću doveli do najvećih tragedija u povijesti čovječanstva, do dva velika svjetska rata, do brojnih drugih lokalnih, pa i našeg domovinskog rata, do tolikih žrtava koji se nikada u povijesti čovječanstva, bilježenoj povijesti čovječanstva, nisu evidentirale. Eto, to je posljedica čovjeka koji se potvrđuje bez Boga. To je posljedica čovjeka koji vjeru u napredak i vjeru u razum misli i postavlja na temeljima bez Boga. Na koncu skončaš gdje, ono figurativno i opet teološki rečeno, skončaš u pakao Auschwitza, pakao Jasenovca, pakao domovinskog rata, pakao gulaga, pakao komunizma, pakao liberterstva, pakao raznoraznih otpadništva. Danas možemo reći pakao relativizma. Evo, to su te posljedice koje nastaju u potvrđivanju. Evo, rekao bih, crkva je na Drugom Vatikanskom koncilu pozvana, ajmo tako reći jednim neteološkim pojmom, sebe modernizirati. To je nazvano pojmom, i to je pojam Ivana 23. aggiornamento, talijanski, posadašnjenje, posuvremenjenje, da crkva, Njemci su mnoge pritužbe na račun crkve izražavali pod pojam ungleichzeitigkeit, dakle, neistovremenost crkve. Dakle, crkva koja jest
ovdje prisutna, koja govori jezikom, izražava se iz mentalnog sklopa, iz duhovnosti koji pripada nekom prošlom vremenu. Evo, da budemo danas prisutni, da danas i upravo to teologija znakova vremena od koje smo krenuli nam pomaže da mi prepoznajemo znakove danas Božje prisutnosti, da vidimo da zauzimati se za ljudska prava, pa sveti Ivan Pavao II, reći će to i Papa Benedikt XVI, njegov nasljednik bio je veliki branitelj ljudskih prava. On je bio najartikuliraniji glas u prilog ljudskih prava. Zašto to crkva nije bila u 19. stoljeću? Zašto to crkva nije bila u 18. stoljeću? Dakle, mimo, on će reći u enciklici Spe Salvi, kaže, zajedno sa kritikom moderniteta mora ukorak ići i samo kritika kršćanstva. Ja mogu jedinu zamjerku uputiti dragom i poštovanom i cijenjenom papi Benediktu XVI. De mortuis nihil nisi bene, se kaže. I ovdje samo reći, ali recimo, kod njega, u njegovoj teologiji, uvijek mi je nedostajala ta samokritika. Ta samokritika. Evo, on je tu doista bio ono do kraja vjeran i odan sin i na taj način u pedagoškom smislu, u katehetskom smislu, u pastoralnom smislu, on dakako može djelovati zavodljivo, jer ako mi polazimo od njegovog teološkog sustava, od njegovog teološkog mišljenja, od njegove privrženosti i ljubavi prema crkvi, ljubavi do kraja, o njegovoj oduševljenosti Kristom, ljubavi prema Kristu, to su sve velike stvari. Ali onda, što je s nama slabim ljudima? Kakve smo mi sve nebuloze i kakve smo mi sve zastranjenja radili kroz povijest? Zar to nije također nešto o čemu bismo morali kao ljudi s pozicija, pogotovo kao, evo to danas Papa Franjo čini. Kod njega on to nikad nije čini. Bio je prisiljen činiti u kontekstu, recimo, seksualnih zlostavljanja, jer u njegovom pontifikatu i još prije sa njegovom čelnom pozicijom u kongregaciji za nauk vjere se morao time baviti. U pontifikatu su mu, ne znam, je li moglo se nešto gore dogoditi nego u njegovom pontifikatu od Irske, od Njemačke, dalje se produbljivala kriza Sjedinjenih Američkih Država i to. I on je tu doista zauzimao prave stavove i susreta sa žrtvama, i pisma pojedinim mjesnim crkvama, i ustrojavanja daljnjeg kanonskog tih procedura za postupke zlostavljača, odnos prema žrtvama i to. Ali evo, baš u njegovo vrijeme se pokazalo, ja bih rekao, on je također bio sklon vidjeti da je svemu kriv zao svijet. Da. Taj nedostatak, taj kronični nedostatak samokritike da vidi, pa nije svemu tome kriv zao svijet, nego postoji krimjer. Kad vi idete gledati u evanđeljima, recimo apostol Petar. Znači, apostol Petar je zanijekao 3 puta gospodina zahvaljujući zlom svijetu, ali bio je 3 godine u školi gospodinovoj, pa valjda moram reći, pa i neki dio tvoje osobne tako krivnje je tu. Ne mogu sve baciti odgovornost na Sotonu, nego i ti si se dao slobodno upravljati Sotoninim razlozima. Profesore, vi u svojoj jednoj knjizi gdje govorite otvoreno, dakle, osuđujete, raspravljate o zlostavljanju, seksualnom zlostavljanju u crkvi, govorite jednu snažnu rečenicu. Neovisno koliko je takvih slučajeva, sakramentalnost i jedan jedini slučaj je sam po sebi strašan. Je li crkva tu propustila priliku, usprkos svemu što se u zadnjih godina, evo desetljeća praktično radi, propustila priliku i zapravo tom jednoj rekao bih namjeri, zloj namjeri kreativnog udara na same temelje čovjeka, dala priliku zapravo da nametne svoju priču o dakle, sukobu razuma i vjere, savjesti i razuma, morala, dakle, i svega ostaloga. Koliko je tu... Naslučujem da u pozadini vašeg pitanja se krije još nešto dublje. Mi koji slijedimo istinu, gospodin je rekao, ja sam put, istina i život. Mi koji po samom krštenju postanemo dionici te njegove božanske naravi. Dakle, njegov život postaje naš život. Mi smo u Kristu preporođeni krštenjem. Mi smo se nakalemili na Krista. Ne živim više ja, nego živi u meni Krist, kaže Pavao. Dakle, mi smo to novo stvorenje. I svako ko je u Krista ucijepljen, na Krista nakalemljen, a u istočnim crkvama bogojavljenje je skopčano sa gospodinovim krštenjem. Kod nas je to
povijesno da. Odvojeno. Naša nedjelja za dva dana je nedjelja krštenja gospodnjega, ali recimo u istočnim crkvama je ta nedjelja Bogoja, taj blagdan Bogoja, svetkovina Bogojavljenja je vezana za blagoslov vode, svih voda, iz vode iz koje smo preporođeni i Duha Svetoga. Evo, i tu nesumnjivo da vidimo da nam upravo Krist, koji nam je središte, koji je put, a on je put. I prvi kršćani, recimo kod Luke u tradiciji, u lukinskoj, lukijanskoj teologiji i evanđelja, pogotovo djela apostolski, kršćanstvo se naziva put, ne naziva se kršćanstvo. Oni će se tek nazvati kasnije u Antiohiji, prvi put će učenike Isusa Krista nazivati kristijanoj, kršćani. No, do tad se kršćanstvo zove put. Zašto? Zato je to put, on je Isus, on je put. To su oni koji nasljeduju Isusa, koji žive Isusom, s Isusom, koji navještaju Isusa, koji svjedoče Isusa, koji smatraju da je Isus živ. Čak su ih optuživali još i u 3. stoljeću da su ateoji, da su ateisti. Zašto? Zato jer prihvaćaju nekog tamo Isusa, čovjeka koji živi u Palestini, da je on sin Boži, da je on Bog s nama. I ne samo to, nego se okupljaju na obroke, to jest na Eukaristiju na kojem ga blaguju. Oni su kanibali. Dakle, takva uzloglašavanja kršćana u prvim stoljećima su bila sva povezana našim njihovim odnosom, odnosom crkve, vjernika, učenika Isusa Krista sa njime, sa sinom Božim, koji je put, istina i život. I to je središte. Od toga crkva živi, on koji je glava crkve, koji je gospodin, gospodar crkve, vlasnik crkve, jedini, koji svoju crkvu drži svojom zaručnicom, a to znači da je ljubi. Dakle, odnos Krista i crkve je ljubav, božanska ljubav, on svoju zaručnicu tetoši, on je njeguje, on je nježan prema njoj, on je ljubi, on je nosi. I to je ono što stoji u središtu našeg navještaja. Što nam daje. E sad, kad se vratimo problematici koliko smo u odnosu na ovu stvarnost koju ste vi aktualizirali, možete me podsjetiti, molim vas. Dakle, koliko u odnosu na ovu stvarnost prepoznajemo zapravo te esencijalne biti. Dakle, gledajte, ne možemo jer misliti stvari iz vjere, misliti da. Stvari iz vjere ili vjere koja misli, a to je teologija, fides, intellectus fidei. Dakle, teologija nije ništa drugo nego znanost o vjeri, odnosno to je vjera koja misli, koja promišlja sustavno. Teologos, dakle, često ljudi zanemaruju zapravo sastavnicu ta dva pojma i dovode ih, nažalost, čak i sa znanstvenih pozicija tehnološkog razuma, uma i svega ostalog dovode i u sud. To je suvišno i to. Na taj način možete dovesti sve humanističke znanosti, da. Na taj način možete i filozofiju osporiti, i lingvistiku možete osporiti. Dakle, tu nema nikakvih... Mislim, te rasprave su kontinuirane, teologija ne misli da će ući u neku epohu spokoja i mira. Možda je tu bilo srednjovjekovno, skolastičko razdoblje u kojem je postojao nekakvi sklad vjere i razuma, zahvaljujući sintezi Tome Akvinskoga i ozračju u kojem je crkva doista bila alfa i omega svega društvenoga i političkog i kulturnog života, ali danas to više nije slučaj. Niti trebamo priželjkivati vrijeme u kojem će svatko priznavati teologiju, poštivati teologiju, obraćati se teologiju, pozivati teologiju. Teologija je sastavni dio crkve. Dakle, ona je uvijek crkvena znanost i ona je uvijek znanost o vjeri. Koja, naravno, govori o Bogu, jer govori o Bogu. Iako meni profesore, kad vas, evo konkretno, često polemizirajući s ljudima i razgovarajući, najavljujući vas kao gosta u emisiji o Benediktu, o čitavom nizu ljudi, vrhunskih intelektualaca, nije ovo podilaženje, to su realnosti, činjenice, dakle, meni se čini preuskim s aspekta, dakle, stereotipskog pristupa pojmu teologije. Preuskim nazvat vas teologom. Zašto? Zato što čitajući vaše knjige, vaše polemike, vaše rasprave o čitavom nizu stvari, intervjue, javne nastupe, čitajući neke knjige Ratzingera, odnosno Benedikta XVI, to je sve samo ne uzak pristup stvarima. Vi polemizirate, raspravljate u svojim knjigama o odnosu razuma i vjere, oči u oči, vjera i nevjera. Dakle, razgovarate o pobačaju, o životu, nazivate ga dramom savjesti. Da. Dakle, tu su metamorfoze kulture koje su 2009. godine proglašene knjigom godine i to ne samo iz dakle, crkvenih teoloških krugova, nego to je bilo uistinu tako. I dakle, kako predstaviti ljudima, zato sam malo prije pitao, dakle, nije li crkva malo, i sami ste rekli, kasnila s vremenom
i dopustila da se ne videći i ne razgovarajući otvoreno o nekim stvarima, da se oni koji joj nisu skloni, koji nisu skloni čovjeku, koji nisu skloni božanskom, duhovnom u nama, zapravo dobiju volej nogometni rječnikom rečeno protiv same crkve i prirode čovjeka. U vašem pitanju je odgovor. Jer ste vi, postavivši takvo pitanje, pošli od, ne pretpostavke, nego od činjenice da crkveno nečkanje, crkveno opiranje, crkveno predstavljanje uvelike do koncila, to smo počeli elaborirati pa smo onda prestali, jer mi je pomaknula misao, zapravo jednostavno to zatvaranje. I jednostavno mnogi ljudi, intelektualci, koji nisu bili neprijateljski skloni, koji su jako bili naklonjeni crkvi, pa i u njoj samoj su uviđali da zapravo ona je odviše zatvorena i da premalo želi ići u susret današnjem čovjeku. Da je ona jednostavno kao, kako je to Ivan 23. izrazio, kao nekakav zatvoreni muzej koji očarava, koji budi znati želju, koji je još uvijek tu, ali koji nas stalno vraća na nešto arhaično, na nešto starinsko, na nešto prošlo, gdje se onda teološki pojam tradicije pisan velikim slovom svodi na što? Na nadiđeno. Na jednostavno prevladano. I to je, naravno, to mi i sama crkva doprinjela. Evo, stoga je, crkva mora biti crkva svoga vremena. I to je to, jer je Krist uvijek isti. On je uvijek upravo Krist svoga vremena. Ne postoji Krist 19. stoljeća, postoji Krist koji je jučer, danas i sutra i uvijek je. Uvijek isti Krist. Kad je Bog, a crkva Bog nije Krist, ona je njegova zaručnica. Ona je ona koja po svom ustrojstvu, unutarnjem, po svom djelovanju, po svom poslanju, po svom podrijetlu, božanskom utemeljenju, je nepojmljiva mimo Krista, izvan Krista, ali ona sama nije, ona je oruđe Kristova, ona je Kristova zaručnica koja je tu, koju on uvijek oplođuje božanskim sjemenom, da ona rađa božanske plodove, da ona rađa božansku djecu, upravo djecu Božju, po njegovoj milosti, po njegovom osjevinjivanju, po njegovom svetom duhu. I utoliko taj strah da ćemo mi nešto izgubiti, pa onda to grčevito čuvanje staroga, starih navika, starih mentaliteta, starih načina ophođenja, starih izričaja i tako dalje, je crkvu jako, jako puno stajalo. Da su mnogi vidjeli da je ona zapravo kao neprijateljski nastrojena. Drugi Vatikanski koncil je, hvala Bogu, smatramo to najvećim duhovskim događajem crkve u 20. stoljeću, ne samo katoličke crkve, nego ukupnog kršćanstva, pomogao Duh Sveti, otvorivši se tom Duhom Svetom, zahvaljujući između ostalog i mladom teologu Ratzingeru kao peritu krnskog nadbiskupa Josefa Frinksa, koji ga je pozvao, tada, možete misliti, u dobi od 35 godina on ga je pozvao da bude njegov ekspertni teolog, to se zove teolog perit Drugog Vatikanskog koncila, pa i njemu i brojnim drugim teolozima, i ne zaboravimo. To je istina, da mnogi teolozi koji su bili intimidirani u crkvi, posramljeni u crkvi, kojima je bilo oduzeto pravo poučavanja u crkvi, na teološkim učilištima crkvenim, kojima je bilo zabranjeno objavljivati teološka djela i druga djela, da ih je zapravo upravo Ivan 23. sve od reda pozvao da dođu. E vidite, to je ista crkva. E sad, netko to može promatrati, to je rasprava koja je opet vezana uz papu Benedikta XVI. Pogotovo njegov važan govor prigodom božićnog čestitanja članovima i članicama Rimske kurije. Mislim da je bio 22. prosinca, svakako je bila 2005. godina, u prvoj godini njegovog pontifikata, kad je govorio o takozvanoj hermeneutici Drugog Vatikanskog koncila, ili kako pristupati i tumačiti Drugi Vatikanski koncil, pa je uveo pojam takozvane hermeneutike diskontinuiteta ili loma i hermeneutike kontinuiteta ili hermeneutike reforme. Svrstavši se otvoreno jasno na ovu stranu ovog drugog, osudivši ono prvo, ali svi su previdjeli činjenicu da isti
papa Ratzingeru i papa Benedikt XVI u tom govoru izjavio da zapravo drugi Vatikanski koncil nije ništa drugo nego veliki duhovni napor crkve da pronađe načine kako vjersku misao, teološku misao ili ako hoćete polog vjere, kako ga dovesti u dijalog i pronaći poveznice sa modernom misli. Evo, spominjali smo prije ljudska prava. Pa nije bio jezik kojim se crkva izražavala do modernog vremena jezikom ljudskih prava. Da, jer da je taj jezik, a ko je zapravo temelj jeziku ljudskih prava? Vi ćete ostati zatečeni. I svi u crkvi ostajemo zatečeni. I to je snaga novosti, radosne vijesti. Evanđelje. Evanđelje nije ništa drugo nego što? Oslobođenje čovjeka od svakog ropstva. Od prvoga ropstva, to je grijeha koji uzrokuje smrt, pa onda od svakog drugog ropstva. Nažalost, evo vidite koliko je važno da dopustimo da evanđelje bude naša snaga i naša hrana. Riječ Božja. Profesore, koliko je kad spominjete ljudska prava, a to je neupitno vezano dakle, za samu definiciju čovjeka. Tako je. Tom čovjeku kao biću se prilazi na različite načine. Neki će apostrofirati, isticati njegovo nagonsko, dakle biološko, neki njegovo duhovno, neki njegovo isključivo razumno. Sve te komponente jedna bez druge nisu čovjek, da se razumijemo. Dakle, a sve zajedno su čovjek. I čitam niz drugih stvari. Ljudska prava su povezane sa svim tim stvarima i tu dolazimo na područje, dakle, projekcije moći u društvu, u društvenim odnosima, istine i svega ostaloga i kreiranja tih ljudskih prava. Nije li danas upravo ta širina ljudskih prava dovela do toga da ona budu sve plića, da budu sve nebitnija? Je li to osnovica relativizacije u kojoj zapravo svaki sebe može, evo ja u svojoj emisiji, s kreatorima istine mogu se proglasiti nekakvim novim prorokom? Izložit ću se ja kritici, pa možda čak i nerazumijevanju, ali ću vam reći ovo. Mi smo ipak relativno kratko vremena u, ajmo tako reći, civilizaciji ljudskih prava. Mi smo relativno kratko vrijeme u vremenu u kojem trebamo izgraditi jednu istinsku, autentičnu, a to znači čovjeka i njegova dostojanstva, dostojnu kulturu ljudskih prava. A da smo već ušli u takozvano rađanje, možemo to reći posprdno kočenje raznih generacija ljudskih prava. Pa danas već svjedočimo trećoj ili četvrtoj generaciji ljudskih prava, u kojoj mi imamo poteškoća, svjetlom vjere, teološkim alatima, snagom pologa vjere crkve, ta ljudska prava prepoznati ljudskima. Prepoznati ljudskima. No, kad govorimo ovdje, pitanje pobačaja. I danas u našem hrvatskom društvu se čuje glas od nekih političkih snaga, tendencija u društvu, stranaka, da takozvano pravo na pobačaj mora postati ustavno pravo, odnosno ustavom zaštićeno pravo. A to već dobija u našoj nomenklaturi našega društva, demokratskog, pluralnog, konstitucionalne države, dobiva visoku razinu, rekao bih, gotovo pa metafizičku razinu zaštite. Dopustite jednu digresiju. Nije li u potpunoj suprotnosti, to je ono što često svoje sugovornike pitam iz politike, pogotovo da se recimo pokušava i postoji gotovo suglasnost u politici, pobačaj proglasiti ljudskim pravom. S jedne strane, dakle, na ustavnoj razini. A s druge strane, imamo državu u kojoj je potpuno u njeno ime i prezime, u njen krstni list integrirana, dakle, kršćanstvo. Imamo, dakle, današnji blagdan je državni praznik. Imamo Božić državni praznik. Uskrs je državni praznik, dakle, ne samo katolički blagdan. To je Tijelovo. To je Velika Gospa, dakle, svi sveti. Kako protumačiti tu kontradikciju? Dakle, je li to pitanje potrage mlade? Ta proturječja su, mi ne možemo iz njih iskočiti. Dakle, činjenica da je konstitucionalna, demokratska, socijalna država koja proklamira u svom ustavu temeljna načela, ishodišta, unutra, razrađuje svoj ustroj i tako dalje, mi ne držimo da je ona kršćanska, katolička, vjerska.
ona je uvijek svjetovna sekularna država. Ali duboko prožeta kršćanski... Ta kultura, pa mi slušamo već otkako je recimo to odvažno i hrabro, rekao bi proročki, Sveti Ivan Pavao II. U brojnim svojim spisima, enciklikama, konkretno mogu i citirati, govorio da je danas se u Europa otkriva raskršćanjenom. Da zapravo ogromni prostor je europskog kontinenta koji su tradicionalno bili prožeti kršćanstvom, u kojemu je crkva bila vidljiva, kao što je i ostala vidljiva u samostanima, u crkvama, u kapelima, u križevima, u umjetnosti, u graditeljstvu, ali gledajte, to nije ni crkva i to nije niti kršćanstvo, to nije niti vjera. Crkva je uvijek živa crkva. Vjera je uvijek živa crkva. To što mi imamo graditeljstvo, jesu li faraoni i stari Egipa živi samim tim što postoje sfinge i piramide? Je li stara Mezopotamija živa samim time što mi imamo arheološke nalaze u Mezopotamiji, u Babiloniji, u Kaldeji i tako dalje? Jasno da nije. Dakle, mi govorimo o živoj crkvi. Crkva je uvijek crkva, živa crkva. Ona nije mrtva crkva. Mrtva crkva i ne postoji. To je neki oksimoron. Crkva je uvijek živa crkva. Zašto? Zato jer se okuplja oko živoga Krista, jer život iz Krista dolazi i preljiva se na crkvu, na nas, on nas oživljava i to je ta živa crkva, živa Kristova zajednica. Neka prošla mrtva crkva, ta ne postoji. I ona uvijek postoji u tom svom povijesnom kontinuitetu. Onih koji postaju Kristovi, koji jesu Kristovi, koje Krist vodi, koji su od Krista nadahnuti. Naravno, da kad dođemo do ljudskih prava, onda rađaju se te nove generacije. I da mi imamo problema svjetlom vjere, ne problema, nego vidimo da to doista dovodi u pitanje sam smisao ljudskih prava. Ali odmah treba reći da ljudska prava nisu čovjekovo iznašašće, nego Božje iznašašće. Jer je čovjek, Bog stvorio na svoju sliku, kao ženu i muškarca. I on je u njega usadio samim činom stvaranja to ljudsko dostojanstvo. To ljudsko dostojanstvo da bi se moglo u potpunosti izraziti, da bi se ono moglo zaštititi, da bi se ono moglo na neki način manifestirati u punom svom opsegu nepovredivoga, apsolutnoga, kojemu dugujemo bezuvjetno poštovanje ljudskoga dostojanstva, ono se izražava jezikom ljudskih prava. I to ponajprije onih prava koji se onda u toj nomenklaturi idejnoj, teorijskoj, nazivaju prvom generacijom ljudskih prava, koje čitate u deklaraciji... Tako je, Ujedinjenih naroda, Vijeća Evrope, dakle... Pa još prije toga, poslije Francuske revolucije o pravima građanina... U američkoj deklaraciji koje čitamo, i to kaže u prvoj točci, svi su ljudi stvoreni jednaki. Pa to je prva stranica Biblije. Šta je američka deklaracija izmislila, a da nije napisano. Zapravo, to su vam ti kršćanski korijeni. E sad vidite gdje nastaje problem. Da vi imate taj novovjekovno kretanje duha, misli, to novovjekovno buđenje čovjeka, subjekta, osobe, dostojanstva, prava. I da sve to mi teolozi, među njima notabene i sam Ratzinger, jer Ratzinger razlikuje dobru i lošu modernu. Za dobru modernu kaže da je rođena iz kršćanstva. Da je sva zapravo proizišla iz kršćanstva. To vam je ovo. Svi ljudi su stvoreni jednaki. Koji ih je onda stvorio? Stvorio ih je jedan Bog. Pa to piše na prvoj stranici Biblije. Evo, to vam je to pitanje da ta takozvana prva generacija ljudskih prava, ta prava koja zovemo urođenima, inherentnima, prava koja zovemo neotuđivima, prava koja zovemo temeljnima, kao što je pravo na život, kao što je pravo na mišljenje, na govor, na kretanje. Evo sad, vidite kako to temeljno ljudsko pravo na slobodu kretanja se nama ostvaruje u povijesti u šengenskom prostoru. Vidite, to nije ugroza, nego to je poticanje čovjeka. E sad, čovjek se može zatvoriti, može biti u jednom plemenu, može biti zatvoren, može sebe promatrati skučeno, a može sebe promatrati što? Pa mi smo svi jedna obitelj. Cijelo čovječanstvo je jedna Božja obitelj. Bog je stvorio jedan ljudski rod. Svi ljudi koji postoje na licu zemlje pripadaju jednom ljudskom rodu koji imaju uzrok u Božjem stvarateljskom dijelu jednog ljudskog roda. Kao što je u punini vremena jednim činom spasenja. Nitko drugi ne treba čekati drugo spasenje. Bog je jednim činom spasenja, jedan ljudski rod u jedinorođenome sinu, Isusu Kristu, jednom njegovom žrtvom na križu, jednim njegovim slavnim uskrsnućem sve spasio.
čiji smo stanovnici? Oprostite, ako nam crkva onda posvješćuje da smo mi dionici tog Božjeg naroda, koji ne poznaje granice, mi kao katolici jesmo utjelovljeni ovdje, jer kako ćemo govoriti svim jezicima ovoga svijeta? Naravno. Ili kako ćemo govoriti jednim jezikom kojega niko neće razumjeti, tipa grčki ili latinski? Mi govorimo našim materinjim jezikom, čak ga zovemo materinjim, hrvatskim jezikom. Ali moj hrvatski narod po crkvi katoličkoj pripada sveopćem narodu. I ja nisam nikakav nacionalist, šovinist i oportunist, nego sam doista kozmopolit, u tom smislu teološkom, da pripadam jednoj svjetskoj obitelji i ući u Schengen. Po sebi je najnormalnija stvar, da pripadam u toj velikoj obitelji, ali jer tamo s druge strane granice, čak i da ne nalazimo sebi identične ili slične, kao što su naša braća Slovenci, koji su isto tako većinski katolici, kakvi god bili, ili Austrijanci, ili Njemci, Francuzi, Italijani, pa vidite, zapravo postajemo, to je san kojega svijet, strukture ovoga svijeta pokušavaju dosanjati da bi čovjeku omogućili mir, sigurnost, blagostanje, i to su sve plemenite dobre stvari koje mi teolozi, koje crkva snagom vjere ne može staviti u jedan puno širi kontekst. Pa onda reći, gledaj, mi smo to već morali ostvariti alatima vjere, ali nas je vjera dijelila. Vi imate vjerske ratove u Europi, vi imate križarske ratove u Europi. Kako je moguće da ta ista vjera, ista crkva u tim povijesnim epohama nije stvarala i poticala stvaranje Europske unije, nego je zapravo predstavljala, svrstavala se na različitim stranama i sudjelovala. Jer vidite, kako sazrijevamo, kako poniremo u istinu. I sam Ratzinger, Papa Benedikt XVI, će vam na brojnim mjestima reći, nismo mi posjednici istine, nego smo službenici istine. Ne posjedujemo mi istinu, nego istina posjeduje nas. Nismo mi ti koji ćemo ikome nametnuti istinu, nego mi samim sobom donosimo ljudima istinu. Ako ljudi mogu u nama prepoznati istinu. Profesore, koliko je važno baš u potrazi za istinom, u poštivanju za, zapravo pristupa i drugome na tu istinu, koliko je važna javna, znanstvena i svaka druga borba za pojmove, za nazive. Zašto to govorim? Naime, u Hrvatskoj, a to je u cijelom zapadnom svijetu, kršćanskom krugu koje mi pripadamo, dakle, kompletna, čini mi se, relativizacija se zasniva na tome da se istina, ljubav, bratstvo među ljudima, jednakost među ljudima, čitav niz drugih stvari, dakle, rase, sva vrsta opredeljenja, tumače na toliko različite načine do samih suprotnosti, praktično isključivosti jedni drugi. Recimo, vezano za polemike o euru, sad u koju ušli smo u eurozonu, gledam neki dan, kolega je objavio tamo uz roštilj gdje se vrti odojak, objavio je što se krvlju brani, ne daje se lako. Jesmo li mi krvlju branili, dakle, koga ovlašćuje da proglasimo da je nama kuna ili euro ili ovo ili ono temeljna bit našeg opstanka, ili je to nešto drugo? Svi mudri ljudi koji su razmišljali o valutama, valutu su nazvali đavolskim đubrivom. Evo. I reći ćemo ovdje u našem kontekstu, ajmo ga nazvati opuštenim, ušavam i to, iako smo zadrli u mnoge ozbiljne i važne teme i dosta sam se ugrijao u svemu ovome, recimo da, i onda i u crkvi da bi bilo što raslo morate pođubriti sa tim đubrim. Da. Dakle, novac je najobičnije sredstvo. I tako smo se, evo, sporazumjeli, dogovorili da trebamo imati neku valutu, ta valuta ima svoje ekonomske, financijske i druge racionalne razluke koje određujemo neku vrijednost. Zašto 1 euro vrijedi 7,5 kuna? To valjda znaju neki ekonomisti. Znaju. Mi to prihvaćamo. Zašto dolar vrijedi u odnosu na toliko? Zašto je odnos? Evo, mi to prihvaćamo i to je taj uvjet. I to, i uzimamo to samo kao sredstvo. Komunikacijske mjere, ništa drugo. Samo kao sredstvo. Da biste ovo dobili, morate dati 1 euro. Date 1 euro i dobijete i sretni ste da ste mogli kupiti kemijsku penkalu koja vam služi da možete pisati. I vi ste postigli cilj. E sad, ako novac postane cilj, to je problem. A prestane biti sredstvo, ako je novac nešto čime ću ja vas metafizički opsjenuti, dati mu neku ontološku vrijednost, to je onda novac kojega se obogotvoruje. Novac koji postane božanstvo. Idol.
novac kojemu se mi moramo klanjati. Zvao se on kako? Makar i kuna. Ne bi jer kuna je valuta moje domovine, moga naroda, moje države. Oni smo rekli, gle, sutra će to biti euro. Pa mi smo također država europejci. Bit stvari je država ne zavisi. Znate gdje su naše granice? Naše granice su vječnost. Danas se sutra ćemo se zvati europejci. Prek sutra ćemo se zvati nećemo se zvati još kozmopoliti, jer to je nešto što ona delaze. Zvaćemo se svjetski. A hoćemo li zbog toga ići u solarni profesore, sustav? Pa, mi ne smije biti granice, jer ona je ko promatra zbilju vjeru. Hoćemo li zbog toga svega što ćemo sutra bit manje Hrvati? Ne vjerujem. Zašto bi bili? Pa to je ono što sam želio. Zbog čega bi bili? Evo, uzmite jedan primjer. Ono, uspjeh Sjedinjenih Američkih Država u tome da su oni na konstitucionalnoj razini, pa na političkoj razini, pa na vojnoj razini, pa na ekonomskoj razini, pa na tržišnoj razini, brojni drugi uspjeli stvoriti Ameriku. I ljudi se osjećaju Amerikancima i deklariraju Amerikancima. Kada idete u tu Ameriku i dođete tamo, nedjeljom svak ide u svoju bogomolju. Da. Kad vidite, svak nosi svoje nošnje. Kad idete, čak i učilišta, čak i škole osnivaju prema vlastitim nacionalnim, religijskim i kulturološkim afinitetima. Dakle, eto, to vam je ta veličina. Evo, pogledaj taj model američkog društva i ništa ovdje drugo ne insinuiram, niti aludiram, nego samo to. Da u tom jednom možemo svi biti Europljani, možemo biti svi europski ljudi. Ja sam katolik. Jer znate što sam rekao katolik? Prevedeno svjetovnim grčkim jezikom znači kozmopolit. Prevedeno, još ne vidim, svjetski čovjek, katolik. A ipak sam Hrvat, vidite, govorim hrvatski, osjećam se Hrvatom, imam hrvatsko državljanstvo, hrvatsku putovnicu i nemam nikakvih problema jer mi ne možemo ovo eskatološko vrijeme, da to poantiram, ovo eskatološku puninu Božjega kraljestva, Božje potpune, neposredne, apsolutne vladavine u vremenu, to će doći ipak, ali mi prema tome idemo. To je onaj cilj povijesti, kamo ona teži prema tom ostvarenju. Sada, dok vrijedi ovo međuvrijeme, a to međuvrijeme je i vrijeme crkve, između prvog i drugog slavnog Kristovog dolaska, mi jednostavno moramo živjeti u tim našim malim paketima. Mali paket, Njemac, Njemac, Hrvat, Hrvat, Austrijanac, Austrijanac. I da nikome nije zapriječeno, pa niti vama, niti meni, da uvijek postaje nešto više, ne manje, više. Ako možete biti više, budite više, nemoj biti manji. Dakle, budi više Hrvat, a nemoj biti šovinist. Budi, a to znači budi europejac. U biti, to tvoja katolička vjera i tvoje katoličko nadahnuće ti kaže, pa ti si sveopći, ti si univerzalni, ti si kosmopolit. Pa daj, pokaži tu svoju otvorenost. Onda to svjedoči. Pa to svjedoči. Profesore, vrijeme nam je iscurilo. A da? Brzo, brže nego što sam želio. Možda nismo promašili metu. Nismo promašili metu, nema nikakve sumnje. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala vama, gospodine Ljubić. Bilo mi je čast i zadovoljstvo i vašim cijenjenim slušateljstvom. Poštovani gledatelji, gledali ste Kreator istine. Ja se nadam da će trag ove istine i ovoga što ste čuli večeras doprijeti do određenih ljudi, do velike većine vas u formi pitanja. Pitajte se, razmišljajte, ne bojte se istine. Ne bojte se postavljanja pitanja, tek iza pitanja su odgovori. Do nove emisije, kad najavljujem za ponedjeljak profesora Marija Jareba, opet u potrazi za istinom oko Jasenovca, ugodnu večer i laku vam noć.